Bicikliste se danas moglo vidjeti i na cestama općine Sibinj. Jeste li bili prošle godine ili vam je ovo prvi puta? Prošle godine smo isto bili. Isto. I zašto se sada vraćate ponovno? Pa bilo nam je zanimljivo. Meni isto jako zanimljivo i dobar mi je sport, vozim bicikl. S kime ste tu još došli? Sa mamom i tatom. Da, isto. Dakle, obiteljsko druženje. Da. A tata mi je tamo u biciklističkoj udruzi Sibinj, pa isto vozim i za njih ponekad. Zašto ti voliš voziti bicikl? Pa eto, to je zdravo i volim svoj bicikl. Drugu godinu zaredom biciklistička udruga Petnja organizirala je biciklijadu u svojoj općini. Ove godine ruta je slučajno jednaka, 12 km kao i prošle godine, s tim da ove godine idemo u drugo najveće mjesto u našoj općini, Slobodnicu. Krenut ćemo ovdje iz parka iz Sibinja i proći ćemo jedan krug po selu Slobodnica i onda se vraćamo gore na jezero Petnju gdje ćemo imati hranu i piće za goste. Ovu inicijativu posebno hvale domaći mještani. Jeste li se dovolili prošle godine? Jesam, da, i prošle. Odlično je bilo. Bilo je lagano, ravno, jedan krug, super je bilo, odlično. Ste došli tu i radi druženja, vjerujem? Jesam, da, tu je i sin jedan, a mlađi će doći malo se prikrpat kasnije, tako da evo, bit ćemo svi na okupu na kraju. No sve pohvale imaju i gostujući biciklisti iz drugih općina. Bili smo i prošle godine i bilo je jako dobro i zato smo opet došli. A i podržavamo našu prijateljsku udrugu Sibinj. Kako vam se sviđa ruta ova? Pa dobra je, kratka je, tako da svi mogu odvoziti. Što je dečko prije mene rekao, i mali i veliki, za sve uzraste. Posebice jer ruta nije predugačka, što ističu organizatori, i bio cilj, kako bi se što više ljudi različitih uzrasta moglo uključiti. I zato smo i stavili biciklijadu popodne, jer mnogi nedjeljom prije podne imaju svoje rituale, neki idu na svetu misu, žene prave ručak od kuće, mlađi bi duže spavali, i onda smo ciljali na tu skupinu da dođe što više ljudi. A u svemu ih napominje podupire općina Sibinj. Mi smo sretni što imamo takvu dobru suradnju u općini Sibinj, što inače neke druge općine možda i nemaju, to smo primijetili i stvarno imamo super suradnju, nadamo se da će to opstati i nastaviti. I općina je naš glavni izvor neke energije, snage koja nas pokreće. Zajednički smo evo i sjeli oko te priče da opće osnuju i udrugu i naravno da je nama u cilju kao općine da imamo jednu kvalitetnu udrugu koja će davati nekakav novi sadržaj, ali sve ove i prva i druga i treća će biti u uvodu, biti za nešto veće. U planu je, napominje načelnik, tijekom nekoliko godina stvoriti poznatu biciklijadu na svojemu području. Dosta općina već imaju biciklijada, ali želimo opet malo biti posebniji po nečem. Imamo i odvorački kraj, imamo dosta šumskih puteva koji su zanimljivi možda za utrke, tako da nam je evo to plan. Dosta smo uložili u biciklističku infrastrukturu od ovih stanica za bicikliste, stanica za popravak bicikala, tako da evo trudimo se u svim nekakvim našim evo područjima pomagati, kako evo udrugama, tako i svim evo našim žiteljima. A posebno se ulaže i u razvoj turizma. Mi sada gradimo evo nekakvu priču turističku i na našoj Petnji i sad smo promijenili prostorni plan, idemo u pravljenje nekakvog interpretacijskog centra na našem jezeru Petnja. To je sve u biti uvertira, odnosno uvod u turizam na području općine Sibinj, koji možda nitko nema na području županija i šire. Imamo naše jezero Petnja koji će biti pokretač cijelog razvoja naše općine turizma. U čemu svoju ulogu tri godine sada ima i biciklistička udruga Petnja. Svake godine imamo sve više članova, ove godine imamo 30 članova i ponosan sam što svih tih 30 članova su članovi koji su nama došli i rekli su ja želim biti, nikog nismo vukli za rukav da nam dođe. To su sve ljudi koji su prepoznali naš rad i evo ova biciklijada je naš neki primarni cilj, primarni događaj, a bit će tu još neki događaja tijekom godine, nekakve tu fešte će biti u općini Sibinj, imat ćemo možda i brsku biciklijadu na jesen i tako neki izlet u druge općine i gradove. Nastavljaju se i ostala zbivanja u općini. Sad nam upravo slijedi ljeto u Sibinju, krećemo za 15 dana, imamo našu smotru folklora, imamo onako ove godine dosta dobre izvođače, onda imamo fišijadu, onda imamo kukuruzijadu, imamo odvoračku večer, imamo završavamo se u biti sa čobanijadom, tako da ovo ljeto će u biti svaka 2-3 tjedna biti, evo ovaj park će biti, ako Bog da, dupke pun, sam danas vrijeme lijepo posluži, jer to su sve biti manifestacije na otvorenom. Kao što je bila i ova, druga po redu biciklijada u ulicama općine Sibinj.